Sunčano nedjeljno popodne okupilo je velik broj uzvanika na otvorenju manifestacije Ljeto u Mariji Bistrici i projekta Zagorska rivijera. Program se odvijao u Blue Sun hotelu u Mariji Bistrici, a evo što nam je o svemu rekla direktorica istoimenog hotela Ivana Sraga. Pa evo, ja prije svega lijep pozdrav svima. Dakle, Blue Sun Hotel KA je već drugu godinu domaćin ove manifestacije, odnosno otvorenja Ljeta u Mariji Bistrici. Dakle, prošle godine je bila prva, ajmo reći, godina. Mi bi stvarno voljeli da to postane i tradicija. Evo, ovo je druga godina. Ove godine se vrijeme malo isto poslužilo, za razliku od prošle. I eto, u principu, želimo nam još jako puno lijepih godina, dakle, i uspjeh, znači, Zagorskom listu u njihovim daljim projektima, znači, kao i nama, samom Blue Sun Hotelu KA kao domaćinu, naravno, općini Marija Bistrica i turističkoj zajednici Marija Bistrica u njihovim daljim projektima. Kroz vikende koji su pred nama, u Zagorskim će se termama odvijati projekt Zagorske rivijere. Nešto više o tome rekao nam je Goran Vrgoć. Mi smo i nazvali najljepše zagorske plaže, a sve zajedno pod jednim nazivnikom Zagorska rivijera. To je cjelodnevni niz nekakvih malih nagradnih igara, animacije, dobre glazbe, DJ-a, glazbenih estradnih zvijezda. Cjelodnevni, velim, od 11 do negdje 7 na večer to traje. I jednostavno, različiti događaj i iskustvo na bazenima u odnosu na bilo koji drugi dan. Svaka nedjelja od ovog vikenda, 24. i 25. smo u termama Jezerčica, 1. srpnja također, i nakon toga 8., 15., 22. i 29. kolovoza smo u termama Tuhelj. Zato pozivam sve vaše gledatelja da dođu u terme Jezerčicu ili terme Tuhelj cijeli lipanj do kraja i cijeli srpanj da budu s nama, jer vjerujem vam, nezaboravno iskustvo. Jako dobro. Brojni zagorski izvođači poput Kristine Iveković, Darija Došlića, Žrlenih Lajbeka i simpatizera dodatno su zagrijali vruće nedjeljno popodne, te su na lijep način otvorili i najavili ljetne manifestacije i događanja u Zagorju.